Bok svima, dragi svi, dobrodošli u IrenasCroCafe. Ovaj mjesec na Patronu i na Instagramu ćemo se zabaviti malo više s glagolskim vremenima. Učit ćemo kako se tvori prezent u hrvatskom jeziku i također ćemo vidjeti pravilne i nepravilne glagole. Prije nego krenemo, veliko hvala mojim Patronima jer zahvaljujući vama mogu snimati više ovakvih videa. Pa idemo početi s glagolom na iti, govoriti. Ja govorim hrvatski. Ti govoriš engleski. On, ona govori njemački. Mi govorimo francuski. Vi govorite španjolski. Oni, one govore švedski. Ok, idemo dalje na glagol na ati, gledati. Ja gledam serije. Ti gledaš filmove. On gleda prijatelje. Mi gledamo Malcolma u sredini. Vi gledate Igru prijestolja. Oni gledaju Narcos. Ok, dragi svi. Sljedeći tjedan će biti jedan video s nepravilnim glagolima. U međuvremenu, ako želite vježbati više, pridružite se našoj zajednici i vježbajte s nama na Patreonu. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!